da je predsjednik u sprezi sa oporbom. Šta vi kažete na to zaključenje? To bi trebalo značiti da je predsjednik u sprezi sa mnom, budući da sam ja ta koja je izišla sa ovom informacijom u javnost. Ukoliko HDZ smatra da je predsjednik i na kakav način protuustavno postupao, oni mogu u Hrvatskom saboru pokrenuti postupak njegovog opoziva. Dakle, očekujem, ukoliko postoji ikoja pogreška u postupanju predsjednika, da oni pokrenu postupak njegovog opoziva. Dakle, sva je institucionalna moć u njihovim rukama. Je li se oporba uhvatila u mišolo, kako kaže vladajući? I to su baš rekli da je prvi u mišolo ušao ovo je možda i najveći institucionalni skandal koji se dogodio u ovom sazivu Hrvatskog sabora. Dakle, ako se netko uhvatio u mišolovku, onda je to HDZ. Ali puno tragičnije od toga. Koju smo mi poruku ovdje dobili od gospodina Jandrokovića? Da donošenje zakona služi kao mišolovka. Dakle, Gordan Jandroković je oporbu optužio da je u javnost izašla s onim za što su i sami priznali da su od početka znali da je pogrešno, ali su to hrvatskoj javnosti prešutjeli. HDZ bi zapravo meni trebao biti zahvalan, jer da sam se ja vodila idejom vlastitog političkog probitka i muljaže kao što oni čine, ja sam mogla ovu informaciju prešutjeti, s njome kalkulirati i izaći u trenutku izbora. I što bi se onda dogodilo? Mi bismo imali izbore po protuustavnom zakonu i propao bi izborni proces, takozvani festival demokracije u Republici Hrvatskoj. Upravo svjesna činjenice koliko su nam blizu izbori i da se oni moraju održati sukladno procedurama i misleći na dobrobit građana, ja sam odmah izašla s ovom informacijom. Dan nakon što je greška, protupravno postupanje učinjena. A HDZ je nedvojbeno htio sve ovo prikriti. Jer da HDZ nije imao namjeru ovo prikriti, oni bi s informacijom da je prekasno po njihovim mjerilima, a ne protivno Ustavu, potpisano, izašli 1.10. i rekli bi sami da neće zbog toga što nisu dobili potpis kada su oni to htjeli, a ne kada je bio ustavni rok, da će morati ponovo mijenjati zakon. Oni bi s tom informacijom izašli 1.10. kada se greška dogodila. Možda bi nešto odigrali pa bi optužili predsjednika. S obzirom da su tu informaciju prešutjeli hrvatskoj javnosti. A jučer javno priznali da su bili svjesni te činjenice, sva je odgovornost na njima. I nedvojbeno je istina da su htjeli ovo zataškati, da im nikakav problem nije predstavljala činjenica da najvažniji zakon u Hrvatskoj, zakon po kojem se biraju zakonodavci, pravilo svih pravila, oni donose protuustavno, tako da vrijedi retroaktivno. Pa i najgori zločinci u povijesti čovječanstva, i Staljini i Hitleri, su se držali procedura i zakona. Svako se držao tog nekog zakona, kakav god da je bio. Za HDZ zakon ne postoji. Što više, HDZ je zakone sveo na mišolovke. To su njima zakoni. Zakoni koji uređuju život i pravila u Republici Hrvatskoj. Oni su se očito našli zatečeni, jer nisu očekivali da itko radi svoj posao i pažljivo prati propise. Dokazali su svoju institucionalnu nesposobnost. Dakle, mi više ne govorimo samo o korumpiranosti. Ovo je drugi slučaj u posljednjih pola godine gdje osobno imam presuđenu institucionalnu nesposobnost HDZ-a. Ustavni sud je presudio da Gordan Jandroković ne razumije Ustav Republike Hrvatske, a sada sam im evo i srušila izborni zakon jer su ga protupravno donijeli. I takvi ljudi koji ne znaju niti zakon sastaviti bi htjeli vladati Hrvatskom. Ja se nadam da je ovo hrvatskim građanima dovoljno, da ne razluče više samo tko je korumpiran, a tko nije, nego i tko je sposoban, a tko nesposoban i tko misli da su pravila važna i da ih treba poštivati, a tko ih planira i u budućnosti kroz muljaže ignorirati. Kako biste vi opisali sada ovu situaciju u kojoj se nalazimo? Evo jučer od vladajućih čujemo da je ovo svojevrsni neustavni vakum. Od naših partnera i suverenista malo prije čujemo da je to praktički mini ustavna kriza. Kako biste vi to definirali?
Definirala bih to prije svega kao neviđenu blamažu ove vlade, koja nije bila u stanju niti donijeti zakon po kojem će se birati zakonodavci u Republici Hrvatskoj. I to je jednostavno elementarno svjedočenje njihove nesposobnosti. Oni u oporbi koji su odgovorni, a to smo u ovom slučaju bili mi, su ukazali na taj problem i pokazali ozbiljnost svog institucionalnog djelovanja. Da, s obzirom da su pokušali kroz muljažu prikriti ovu činjenicu, mi se doista sada nalazimo u jednoj mini ustavnoj krizi i u jednom vakuumu koji će se morati ispuniti, a za što će trebati neko vrijeme. Oni su ovo sve mogli prevenirati. I to je najbitnije što hrvatska javnost treba znati. Da su samo na vrijeme donijeli zakon. A kad kažem na vrijeme, mislim u okviru 10 godina od kada se znalo da imamo protuustavan zakon o izbornim jedinicama. Dakle, samo da su u 10 godina donijeli ovaj izborni zakon, ili kada već to nisu bili u stanju, da su u trenutku kada su vidjeli da potpis nije stigao, ne na vrijeme, a trebali su osigurati bar tjedan dana, nego kada su oni to sebi zamislili, da su došli pred hrvatsku javnost jednom pošteno i rekli: oprostite, zeznuli smo, nismo ostavili dovoljan rok, morat ćemo ići u proceduru ispočetka. A što je HDZ napravio? Napravio je ono što uvijek napravi. Sakrio je svoju blamažu, sakrio je svoju pogrešku i nadao se da nitko neće ni primijetiti. Ukoliko su oni potkapacitirani da napišu zakon kako spada, srećom, postoje ljudi u oporbi koji su u stanju to primijetiti i izboriti se za interes hrvatskih građana, a u interesu je hrvatskih građana, da uoči izbora imamo izborni zakon koji je pravno validan i da možemo imati demokratske izbore koji neće poslije biti srušeni na Ustavnom sudu. Pa što bi se nama dogodilo? Ja ću to ponoviti, da ja s ovom informacijom nisam izašla u javnost. Što bi se dogodilo? Što da sam čekala? Što da se približilo vrijeme izbora? Što bi onda Ustavni sud mogao napraviti? Što bi bilo s našim izborima? E tako se HDZ ponaša. I da smo pustili, u tu bi na situaciju HDZ doveo. Ali ovoga puta ja nisam kalkulirala, nego sam izašla odmah. Da spriječim još goru krizu koja nam se mogla dogoditi, da se ovu informaciju prešutjelo i da se s njome izašlo kasnije. Srećom, još uvijek nemamo izbore, ali ćemo izgubiti bitno vrijeme i resurse i sve ostalo da ponovo donesemo isti zakon. A HDZ bi se u najmanju ruku trebao ispričati hrvatskim građanima. I sramotno je i doista bijedno da u situaciji tako očite vlastite pogreške, koje su i sami priznali, idu optuživati oporbu za neko komplotiranje i svoditi sve na neke napade ad hominem samo da bi prikrili razotkrivanje vlastite nesposobnosti. Jer ovdje su činjenice neupitne. Pogriješili su, nisu se ispričali, svoju pogrešku su pokušali zataškati, a kada je izašla na vidjelo, optužili su oporbu da je zločesta. Jer je eto ukazala na njihovu pogrešku. Jer vi inače kako proučavate narodne novine i zastupnike? Ja proučavam mnogo toga i mislim da sam u ovom sazivu Sabora doista pokazala kroz svoje djelovanje da sam u stanju ozbiljno institucionalno postupati, da sam pažljivo pratila sve zakone i propise. U konačnici, za to imam i potvrdu, jer sam na Ustavnom sudu oborila tezu predsjednika Hrvatskog sabora i pokazala da bolje poznajem Ustav Republike Hrvatske od onoga tko predsjedava Hrvatskim saborom. Dakle, dovoditi u pitanje činjenicu da je netko dobro radio svoj posao, umjesto, i to je ono što HDZ radi, on skreće pažnju sa svoje pogreške. I ako je HDZ-u normalno da oni rade protupravne zakone, da oni ne razumiju Ustav i da ne čitaju ni zakone ni narodne novine i ne prate izdavanje tih istih zakona, ne moraju isto očekivati od oporbe. Sad ću se još ja na kraju trebati ispričavati HDZ-u, to je njihov cilj, što sam radila odgovorno i ozbiljno svoj posao. Dakle, eto, to je poanta, da se ispričam što sam pratila što se događa s najvažnijim zakonom u zemlji, zakonom koji će predodrediti demokratsku proceduru u Hrvatskoj i koji je problematičan od samoga početka. Okay, mogu vas još nešto pitati nevezano za ovo?
Naime, sve veći broj građana se sve teže bori sa siromaštvom, pogotovo u uvjetima ove inflacije, cijene hrane dalje ne padaju, najveći dio budžeta građanima odlazi upravo na hranu. S obzirom da smo u predizbornoj godini, vi kao stranka imate li vi kakav plan kako se boriti protiv siromaštva i povećati standard ljudima? Uz konkretne mjere koje smo već komunicirali u sklopu naših predizbornih strategija, a one se tiču povećavanja neoporezivog dijela plaće na 660 eura, jednako kao i mjere s kojima smo jedini izašli, a to je jedinstvenog dječjeg doplatka, uključujući i mjeru ukidanja poreza na mirovine. Moram reći da ne samo u predizborno vrijeme, nego i tokom cijelog mandata smo aktivno zagovarali banke hrane, nudili amandmane i zaključke da u Hrvatskoj konačno ožive banke hrane. A to su one institucije, odnosno mrežno djelovanje koje upravo omogućava da viškovi hrane u Republici Hrvatskoj između 70 i 90 kg po glavi stanovnika godišnje odlazi u smeće kada govorimo o hrani. A banke hrane su ono što omogućuje da se ti viškovi redistribuiraju i dođu do najsiromašnijih koji tu hranu sebi ne mogu priuštiti. Hrvatska i dalje nema mrežu banke hrane, premda se na nju obvezala još 2018. godine. Mi smo značajan dio svog mandata posvetili upravo ukazivanju na bitnost banke hrane i u sklopu naravno i svoje predizborne strategije, a i budućeg preuzimanja vlasti, usredotočit ćemo svoje napore da se konačno ta distribucijska mreža koja omogućava da viškovi na vrijeme dođu do onih koji nemaju, osnaži i utemelji u Republici Hrvatskoj. Mi trenutno imamo situaciju da na nekim mjestima gdje se i redistribuiraju viškovi, poput Zagreba, može se doći do jeftinije hrane ili do davanja te hrane, doniranja hrane. Banke hrane prvenstveno funkcioniraju na doniranju siromašnima. Međutim, u Vukovaru i drugim mjestima gdje ne postoji logistika, donacije ovise i svode se doslovce na litru ulja ili 10 jaja. A koliko ljudi tamo su potrebiti i žele i itekako bi bili zahvalni da dobiju te viškove. Dakle, u Hrvatskoj ključne europske mjere koje omogućavaju da višak dođe onima koji nemaju ništa kroz banke hrane uopće ne postoje, što pokazuje da ne vodimo brigu o četvrtini hrvatskog stanovništva koja se nalazi u riziku od siromaštva. Postoji studija izvedivosti banka hrane i samo što je nama potrebno, što u ovoj vladi nemamo, je institucionalna volja da one zažive. I to je jedna od ključnih mjera na koje ćemo mi zasnivati svoju borbu protiv siromaštva u Republici Hrvatskoj uz već postojeće mjere koje se odnose na dizanje neoporezivog dijela plaće na 660 eura, jednako kao i ukidanje poreza na mirovine i uvođenje jedinstvenog dječjeg doplatka.